Plenković, kojem je to sve, da tako kažem, udarilo ga kao zid u glavu do prije neko vrijeme, od 4.2. zapravo igra u svoju korist, jel? A nažalost na tuđoj nevolji. I tu je Milanović, čini mi se, provociran i takvim ponašanjem. Kako mi izgleda komunikacija oko pada letjelice? Prvo da nije opasna, nije ciljela Hrvatska, onda do toga da ima bombu od 120 kila, pa 40 kila, ako glavni tajnik NATO ne zna, pa premijer maše s onom fotografijom nakon Ma da, cijela reakcija je izuzetno neozbiljna. Mislim da je u trenutku kada je moglo doći do jedne od najvećih tragedija u povijesti Hrvatske, znači pogibelji stotina studenata u jednoj od najvećih spavaonica studenata u Hrvatskoj, ako ne i najvećoj, premijer se prešetava, znači, oko mjesta tog događaja, istovremeno evakuira jedno krilo studentskog doma. NATO praktički pokazuje da nije niti gotovo zainteresiran za situaciju u kojoj je jedna od članica moguće i napadnuta. I sad se stvarno postavlja pitanje uloge NATO-a u našoj sigurnosti i onoga što smo mi u tom nedemokratskom procesu 2008. godine ulaska u NATO dobili kao jedno obećanje, a to je da ćemo biti sigurni. Sada vidimo da nismo sigurni, a naš premijer očito nije dovoljno niti politički jak da se nametne i da postavi pitanje zašto je tome tako, što zapravo prolazi iz cijele njegove sluganske autokolonijalne politike koju vodi na svim područjima, pa tako i na području obrane.